Špilje u džungli Okinawe skrivaju ostatke hiljada poginulih civila i vojnika iz posljednje bitke Drugog svjetskog rata. Skoro. To je lobanja, ili ovaj mrtvac vojnik ili civil, mislim da je ubijen bacačem plamena, sve je izgorjelo. Desetljećima su kosti ovdje ležale dok je Japan pokušavao zaboraviti svoju ratnu prošlost. To sramoti naciju, kaže Gushiken Takamatsu sa Okinawi kojoj je osnovao organizaciju Gamfuja ili Kopač špilja koja okuplja volontere posvećene pronalaženju posmrtnih ostataka poginulih u ratu. Kad sam bio mlad, viđao sam kosture sa čeličnim kacigama kad sam se igrao na planini. Ali dok sam stario i sazrijevao, pitao sam se zašto su žrtve ovog rata još uvijek tamo ostavljene. Kroz 40 godina potrage, Takamatsu je našao ostatke više od 700 ljudi. Japanska vlada koja nudi finansiranje je tek 2011. godine pristala ponuditi selektivno testiranje DNK, ali baza podataka je mala i mnogi rođaci mrtvih su vjerovatno također umrli. Takamatsu je do sada identificirao ostatke 4 ljudi i ponovno ih spojio sa njihovim preživjelim rođacima. Na početku mi nisu vjerovali, ali razumijem kako su se osjećali. 70 godina nisu ništa čuli i onda ih zovu da im kažu da je rođak pronađen. Oko 90.000 japanskih vojnika i 12.000 američkih vojnika ubijeno je dok su američke snage jurišale na Okinawu u maju 1945. Procjenjuje se da je ubijeno više od 100.000 civila. Lokalnim stanovnicima je rečeno da ih američke snage mogu pretući i ubiti. Mnogi su se skrivali u špiljama otoka. Predaja je bila zabranjena. Neki su počinili samoubistva. Stanovnici su se jako bojali američke vojske, no tek nakon što su postali ratni zarobljenici, shvatili su da nije tako. Američka vojska je stanovnicima osiguravala hranu i zdravstvenu zaštitu. Sjedinjene Države i Japan sada su bliski saveznici. Okinawa je domaćin skoro 30.000 američkih vojnika. Na istočnoj obali glavnog otoka gradi se nova američka baza. Dio zemlje korišten u izgradnji iskopava se sa juga Okinawe. Lokalne vlasti insistiraju da se materijal pregleda prije nego što se iskopa. Ali Takamatsu kaže da vjerovatno sadrži posmrtne ostatke japanskih i američkih vojnika. U međuvremenu, dok regionalne napetosti eskaliraju sa Kinom oko Tajvana i sa Sjevernom Korejom, postoje strahovi da bi se ovi jako militarizirani otoci ponovno mogli naći na nišanu Pacifičkog rata. Ako bude rata, ovo će mjesto biti napadnuto. To je ono što me najviše muči. Pretražujući špilje, Takamatsu ne samo da pokušava zaliječiti rane iz prošlosti Okinawe, nego i prosvjeduje protiv rata općenito, budući da se opasnost od sukoba ponovno približava ovim otocima.